Evo je! Tako je! Jebaju je, majke! Upri! Holy smoke! Holy smoke! Holy smoke! Bavim ti se gledao ovaj spot Holy Smoke, on u nekom žutom cvijeću, neke ruže, iskače u Holy Smoke. Holy Smoke! Ali ne, znači cvijeći rekao je bašće žutu, nemam pojma, znaš kak se on, žuta duga kosa.